U Domu za starije i nemoćne osobe Severović održan je koncert Ivanke Boljkovac. U Muzeju za umjetnost i obrt predstavljen projekt Exhibitions to go. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Sopranistica, glumica i nacionalna prvakinja opere HNK Zagreb, Ivanka Boljkovac održala je mali koncert za korisnike Doma Severović kako bi mu uljepšala svakodnevnicu. Za koncert su izabrane poznate pjesme koje svi znaju kako bi svi zajedno mogli pjevati. U obiteljskom domu Severović za starije i nemoćne osobe korisnicima je dan uljepšan koncertom Ivanke Boljkovac. Ravnateljica je navela kako je kapacitet doma 100 korisnika, te da se trude da im vrijeme u domu prođe u što ljepšem raspoloženju. Mi nastojimo našim korisnicima najmanje jedanput mjesečno omogućiti razne priredbe, zabave, druženja u našem domu, u domu Severović. Želimo da naši ljudi stvarno uživaju u boravku u svom novom domu. Prije samog nastupa Ivanka Boljkovac nam je otkrila što možemo očekivati od koncerta te koji repertoar pjesama će pjevati ona i njeni prijatelji. Mi smo to napravili jedan ovak laganica koncert. To ne bi ni zvala da je to koncert, nego više zabava, tako da bude i njima ljepše i nama. Ja ću otpjevati kanconu jednu, mama, onda ja ljubim, pa nadam da će svi sa mnom to pjevati. Serbus dragi Zagreb moj, dobro mi došel prijatelj. A moji prijatelji, ne znam kaj će oni pjevati, ali ja se isto nadam da je to sve malo ovako laganije za ovaj ambijent i konačno tu u prirodi. Rodi lijepo u ovoj tišini, lijepo sunce, vjetar čpirka i ja se nadam da ćemo svi uživati u našem zajedničkom druženju. Korisnice su nam otkrile jesu li zadovoljne životom u domu te veselili se koncertu. Zadovoljna sam. Koliko sam domova obišla, ovaj mi je bio najljepši po svemu i tako sam se odlučila da svoj preostali dio života ovdje ostanem. To vam, evo, da vam ruka pokaže, zadovoljna. Svi ih imam, od svio. Da, i ružice su mi nacrtali, to znači želim mi zdravlje. Koncerte obožavam, to je od davnih dana, ali danas kako već mogu, jer prvo ne možeš u grad, daleko je, sad si ovako, godine čine ipak svoje. A koncerti, kazalište, to mi je bilo prvo, jer sam i sama nastupala na koncertima Matije Gubec. Vjerujemo kako su korisnici uživali u ovom koncertu, a mi se nadamo da će im vrijeme koje provode u domu češće biti ispunjeno kulturnim događajima. Muzej za umjetnost i obrt predstavio je svoj novi hvalevredni projekt pod nazivom Exhibitions to go. Riječ je o projektu čiji je cilj ponuditi drugim manjim i financijski slabim muzejima uspješne izložbene postave već realizirane u Muzeju za umjetnost i obrt, čime bi se osigurala dugovječnost izložbi. Kako produžiti životni vijek izložbi, a ujedno i pomoći kolegama s manjim godišnjim budžetom? Rješenje je u stvaranju takozvane burze izložbi, čega su se dosjetili u Muzeju za umjetnost i obrt. Exhibitions to go naziv je projekta putem kojeg će Muzej za umjetnost i obrt nuditi svoje uspješne izložbe za realizaciju u drugim muzejima, kako diljem Hrvatske, tako i u inozemstvu. Problem je u tome što mi više godina radimo na jednoj izložbi, potrošujemo i ljudske i financijske resurse da napravimo visoko kvalitetne izložbe koje su postavljene nažalost samo 2 do 3 mjeseca. Naš način da ponudimo drugim muzejima i galerijama u Hrvatskoj, a kasnije izvan Hrvatske, je izložba da zapravo produljimo vijek trajanja te izložbe, kao i da ponudimo pogotovo onaj dio koji je nama jako bitan i naše društvene odgovornosti da ponudimo manjim sredinama koji nemaju te resurse kao mi, da postave visoko kvalitetne izložbe za minimalne troškove koje su jednostavno dolaze uz to kao što su troškovi osiguranja ili prijevoza. Jedna ozbiljno producirana izložba košta desetke tisuća kuna, zahtjeva jedno iskustvo, znanje itd. što nažalost mnoge sredine nemaju jednostavno. Ne?
A pošto je muzej jest i najznačajniji muzej, najveći muzej umjetnički u Hrvatskoj, smatrali smo da nam je i dužnost da i drugima omogućimo to. I tu su zapravo motivi koji stoje iza ovoga projekta. Projektom će se tako odužiti vremensko trajanje izložbi, a moći će ih vidjeti više posjetitelja u raznim krajevima. Za simboličnu cijenu tako će i muzeji s minimalnim budžetima imati priliku postaviti uspješne postave iz Muzeja za umjetnost i obrt. Time najveći zagrebački umjetnički muzej ispunjava svoju društvenu odgovornost, a najviše profitiraju financijski slabiji muzeji. Manje sredine, Osijek nije baš mala sredina, ali ja razmišljam istovremeno i svojim kolegama diljem istočne Hrvatske u manjim muzejima, dakle, koji imaju manjih resursa, dakle, ovo je hvale vrijedna inicijativa, da lakše mogu razmišljati o ugušavanju samih izložbi i pogotovo ako su teme univerzalne, nisu strogo vezane uz, dakle, nekakav prostor, one mogu dosta dugo živjeti ne samo unutar Hrvatske, nego izvan nje. Do sad je međumuzejska suradnja bila razvijena u Hrvatskoj, no uvijek se svodila na nekakva prijateljska ili poznanstva, gdje onda nazovete ravnatelja ili kustosa i pitate ga, čujte, mi bi ovu izložbu, koliko to košta. Ovako po prvi puta sistematizirano na jednom mjestu, od najsitnijih detalja pa i do cijene i do prostornih uvjeta osiguranja, omogućava i manjim sredinama da dobe zaista svjetske ili vrhunske nacionalne izložbe. Za početak ovog projekta Muzej za umjetnost i obrt na burzi nudi čak 15 izložbi, a broj će se, najavljuju u muzeju, s vremenom povećavati. Policija je tijekom jučerašnjeg dana zabilježila dvije prometne nesreće i jedan slučaj narušavanja javnog reda i mira. Više informacija o navedenim događajima slijedi u izvješću. Bilježimo jednu prometnu nesreću sa materijalnom štetom koja se dogodila u Zaprešiću. Na mjestu događaja od strane službenika prometne policije obavljen je očevid i slijedi podnošenje adekvatnih pismena, dok je vozač osobnog automobila koji je bio pod utjecajem alkohola prepraćen u jedinicu za zadržavanje i prepratu Policijske uprave Zagrebačke do otrižnjenja. Nakon toga u Zaprešiću dogodila se još jedna prometna nesreća sa materijalnom štetom. Vezano za prekršaj, bilježimo jedan prekršaj iz članka 30 Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, koji je zabilježen u Zaprešiću. Postanite volonter Samoborskih glazbenih jeseni. Samoborske glazbene jeseni traže 60 volontera koji će sudjelovati u snimanju nove kampanje i biti dio živog klavira. Traži se 35 bijelih i 25 crnih tipki, a sve što treba jest da se kandidat ili kandidatkinja odjene duge hlače, majicu dugih rukava, čarape, cipele potpuno u crnu ili bijelu boju. Fotografiranje ovaj petak na Anindolu kod kapele Svete Ane u Samoboru od 17.30. Svi zainteresirani više informacija mogu saznati na broj telefona 091 2828 930 ili putem e-maila sonja.zalac@portfolio.hr. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17 sati, a do tada, doviđenja.